Lijep pozdrav vam želim. Dobrodošli na moj kanal. Ovdje Mirjana. Danas ćemo oprašiti orhideju. Pokazat ću vam kako se to radi. Ovdje imam cvijet jedne orhideje. Možete vidjeti prašnici gdje se nalaze. Lagano se naziru ove dvije narandžaste točkice, evo, u ovom dijelu. Potrebno je biti mirne ruke i pažljiv, lagano sa čačkalicom odignuti ovaj dio. Evo, to je dosta ljepljivo, tako da se lagano hvata na čačkalicu. I možete vidjeti kako u biti pelud, to jest prašnici, izgledaju. Vrlo su maleni. Evo ih. Dvije narandžaste točkice. Vrlo interesantno. Ja sam taj pelud stavila sa strane i na ovoj drugoj orhideji napravit ću isto to. Lagano ću odići ovaj dio, evo, vrlo lako ide. Maknuti ga. I staviti na stranu. Zanimljivo je to što ću u biti, ako mi uspije, križati ove dvije orhideje. Ako uspije, mogu dobiti sjeme križanja ove dvije orhideje i nikad ne znam kako mogu izgledati takve orhideje. Ovdje je potrebno napraviti prohod, u biti otvoriti ovo grlo tučka kako bi ubacila one dvije sjemenke od prve orhideje. A vi možete u biti raditi tako da sa istom orhidejom imate, recimo, bijelu orhideju, sa istom orhidejom uzmete njezino sjeme i ubacite to sjeme u grlo, u tučak. Evo, ja sam uzela sjeme od one prve orhideje. Evo i lagano, ali meni se, evo, ostao je sjeme na čačkalici. I sada ću vrlo lako ubaciti u sam tučak sjeme. Treba biti mirne ruke. I lagano uhvatiti tučak. Evo. I ubaciti unutra. Znači, rekla sam, ovo možete raditi pokus na jednoj orhideji, bilo koju imate. Lagano podignite, uzmite taj pelud, te prašnike, sjeme i napravite prolaz u tučak i jednostavno ugurajte sjeme unutra. A možete se poigrati, imate dvije razne orhideje, probajte sa križanjem, zašto da ne. I onda ako vam se uhvati, ako vam se razvije čahura, zadeblja, treba ćete nekoliko mjeseci čekati i kad vam se sazrije čahura i kad se osuši, onda se morate poigrati, malo proučiti kako u biti pravilno rukovati, kako u biti napraviti sterilne uvjete da bi dobili male sitne orhideje, sjeme orhideje, to jest male keki orhideje, ali to je veoma, veoma dug proces. Ali ko hoće, evo, može se pozabaviti. Evo, to su dvije orhideje koje sam križala.
ovako mi izgleda interesantno, pa možda mi i upali taj pokus. Ja sam samo na jednom cvijetu isprobala, a vi možete se poigrati sa bilo kojim orhidejama koje imate. Evo, ovo su te dvije prekrasne orhideje. Znači, trebate odignuti i staviti u ovu orhideju sjeme. Tu se nalazi tučak i sjeme i tu smo ubacili sve u ovu orhideju. I pratit ću nakon nekoliko dana što će se zbivati. Zanimljivo i interesantno. Zašto se ne bi poigrali i probali dobiti sjeme? I nakon nekih 4 dana, ovo je cvijet orhideje, vidi se bitna razlika. Vidi se kako je u biti cvijet latice su počele onako gubiti boju, kao da su vodenjasta boja latica, i počele su se smežurati. E sad, da li će se šta razviti na samom cvijetu, ne znam, to ću pratiti i budem snimila video. To bi bilo sve za danas, nadam se da vam je ovako bio video interesantan. Ako vam se svidio, stavite like, ako nije, stavite dislike. Isto tako, ako ste po prvi put na mom kanalu, kliknite na pretplati me, jer tako možete dobiti obavijesti, jer ja postam video na tjednoj bazi. Dragi moji, ja vam želim lijep i ugodan dan. Lijep pozdrav od mene.